Koje god mjesto u Slavoniji odlučite posjetiti, nećete pogriješiti. Domaćani će vam prirediti nezaboravnu dobrodošlicu, pokazati vam sve ljepote svoga kraja i stalno vas nuditi hranom i pićem, jer toga na stolu uvijek mora biti. Dokaz tome je i restoran Sokak u Đakovu, gdje možete pojesti najbolje slavonske specijalitete. Uređen je u stilu stare šokačke kuće i naravno sokaka, a mirisi koji iz njega izviru mame prolaznike. Ni mi nismo mogli odoljeti, stoga smo posjetili Sokak. U slavonskom ambijentu svatko se osjeća ugodno, a kada je prostor uređen u šokačkom stilu, tada starinskih predmeta ima u svakom uglu. Vodilo se puno računa o svakom detalju, tako da je i samo grijanje ovdje skriveno, tu vam je podno grijanje napravljeno. Isto tako imitacija ovih podova je starih onih kocaka. Na stropovima su skrivene otvori za ventilaciju i klimatizaciju, znači prostor je apsolutno klimatiziran i kao takav vrlo ugodan za posjetitelje. Sam ulazak u Sokak isto je lijepo uređen, ima tu mali trijem i puno cvijeća. Dakle, evo, rekli bi stari Slavonci da je to ganjak, znači jedan ili ti trijem, kako u kojem dijelu Slavonije se govorilo. Zaista i on je molovan, tu su nam pomogle žene koje bi bilo pravo zadovoljstvo tako nešto napraviti. Stara građa, sve su upotrebljavani stari materijali. Vidjeli smo da se ovdje dolazak mora najaviti. Budu li velike liste čekanja? Četvrtkom smo nastojali nešto lijepoga napraviti, nešto za naše sugrađane i za sve Slavonce. Tako smo uveli svirku u živo, ali bez razglasa, znači tamburaši idu od stola do stola da sviraju lijepo, ispunjavaju želje, naročito žena, a onda i muškaraca. I jedno ugodno druženje zaista se tim četvrtkom događa. Pored bogato uređenog restorana, Sokak ima i vinoteku koja se od ostalih razlikuje po tome što u njoj možete i objedovati. U vinoteci večeras je pripremljena jedna bogata večera. Gastronomska ponuda ovdje na stolu jeste raznolika. Recite nam što ste sve evo pripremili za večeru danas. Pa da krenemo redom jednim, jel? Krenuli smo od pekarskih proizvoda, znači radimo domaći kruh, kiflice, pogačice sa čvarcima, znači što je rijetkost naći u restoranima, jedna autohtona ponuda, znači domaći sir, kulen, slanina, sve te naše specijalitete, u stvari suhomesnate, zatim ovaj buncek po domaći, da kažemo, koljenica svinjska, jel? Sa žgancima, sa šokačkim krumpirom, znači kiseli kupus domaći i tako, jel, redom. Evo, stol je malo neuobičajeno postavljen. Što je ovdje, su nekakve posude, nisu tanjuri, pretpostavljam da se ovako i nekada jelo. Da, to je ovaj glineno,
znači kako se prije jelo, jel? Duže zadržava toplinu, uglavnom jedan taj stil koji pratimo, eto. Recite nam još od nekakvih specijaliteta, možda nekakvih slastica, što se ovdje može u Sokaku pojesti? Pa mogu šokačke palačinke, prva stvar što se baš traži, jel? Po čemu su one različite od ostalih? Pa domaći sir, obavezno vrhnje, znači preferiramo baš domaće da je, grožđice, rum, ne znam, sada vam odajem sve baš, ne bi. Dobro, evo doći ćemo pa ćemo probati. Recite, evo, osim palačinki, što još? Imamo štrudle, knedle sa šljivama i to je ono što baš ide, jel? Pa i krofne recimo i tako, ali to po narudžbi, jel? Ako neko želi, tako dobije. Što najviše traže? Što se najviše ovdje jede u Sokaku ili ima raznih zahtjeva, da tako kažem, kad vide nešto na meniju, ili možda zatraže nešto drugo što nije na popisu? Pa ne, dosta teletina recimo ide, što je jako rijetko tu u Slavoniji inače. Evo, konkretno u Đakovu, ne znam da ima negdje, znači teleće pečenje, pa ispod peke s domaćim krumpirom, jel? Onda koljenice teleće, to ono, baš dosta ide. Plate naše, specijalitet kuće što je i tako. To baš ide, jako. Evo ovdje u slavonskim restoranima i nije toliko uobičajeno da se može doći negdje doručkovati jedan slavonski doručak, a ovdje to je sasvim normalno. Što sve može se, evo, ovdje naručiti za jedan doručak? Pa može kajgana na slavonski, znači šokački doručak, bilo što, eto, slanina s jajima, ne znam, sve ono što je se nekad jelo, znači malo teže, ali jako dobro. Kakva je ovdje ponuda vina? Koja vina se ovdje sve mogu kušati? Ovdje su ponudi vina sa Đakovštine, znači ponuda je vina đakovačkih vina, jel? Ponuda biskupije Đakovačke i jednog vrhunskog enologa Bošnjaka. To su crna i bijela vina, jel? Koja su najtraženija, evo, koja se najčešće pije? Najčešće se pije biskupska vina i vinarije Bošnjak, se pije Frankovka recimo, od biskupije se najčešće Chardonnay, bijeli pinot pije. Zaista su vrlo kvalitetna vina i evo, vrijedi ih kušati. Koliko ima ovdje butelja, ali ima nekoliko stotina? Vjerojatno da. Evo, naš voditelj restorana bi znao, ja sam građevinar pa taj dio ne znam, ali sigurno da. Godišta koja su? Neko možda najstarije? Ovdje nisu, vinoteka nije zamišljena na taj način da se stara vina drže. Znači, vina su unazad nekoliko godina i one se, kako se troše, tako se dopunjavaju. Znači, nije prava vinoteka, ovo je jedan pokušaj stvaranja vinoteke. Ali evo, ovo i nije samo vinoteka. Ovdje imamo jedan stol koji je kuharica, evo ga, fino opisala i predstavila. Kako ste vi uopće došli na ideju ne samo vinoteku na ovakav način urediti, nego čitav restoran? U startu je zamišljeno kao jedna kušaonica vina i mala vinoteka. Međutim, evo, našim gostima se toliko svidi ovaj podrum da su inzistirali i tražili da manja društvanca sjednu ovdje, da se provesele i dobro zabave i ugodno osjećaju. I upravo zbog toga smo napravili zbog njih i te stolove i servirali na stol, znači, jelo. Moguće je to sve kušati u ovom ambijentu podruma, u jednom autohtonom slavonskom, starom stilu, sa ovim kuburama, sa ovim stolovima, sa ovim klupama, zaista sa ovim dugama od bureta, sa ovim ormarom i ostalim stvarima. U restoranu Sokak u Đakovu svaki četvrtak svira tamburaški sastav Djako. Koliko dugo su oni u ovom sastavu, reći će nam Mislav. U ovom sastavu su već negdje 2 ili 3 godine, ne mogu vam sad točno reći. Inače, Djako kao band postoji već 18 godina, ali evo nas petorica lijepih mladih momaka smo u ovom sastavu već 2 ili 3 godine otprilike. Kako se zovu drugi dečki? Evo, ja bih predstavio našeg primaša, to je Damir Ergotić, inače i vokal. Do njega je
gospodin Daniel Car, inače momak sa najdužim stažem u bendu. Do njega je basista genijalac Slaven Crnojević. Kraj mene stoji naš rođo, inače Ivan Vojnović na drugom basprimu. I ja sam Mislav Živković, drago mi je. Obzirom na evo naziv Djako, jesu li svi dečki iz Đakova? Pa nisu, jedino je basista iz Gorjana, ali to spada pod filijalu grada Đakova, to je tu negdje 10 km, tako da možemo reći da smo svi iz Đakova. Koliko dugo svirate evo četvrtkom ovdje u Sokaku? Pa gledajte, kako smo se mi preselili prošle jeseni ovdje u bazu, imamo studio ovdje u sklopu ove tvrtke Mlako, tako je i zaživio program da se otvori jedan restoran i da mi sviramo u Sokaku, tako da bi mogao reći otprilike oko 6 mjeseci. I koliko dugo traje svirka, ali bude do jutra? Ma ne bude do jutra, to bude čista lagana atmosfera, jer cilj nam je da se sa dobrim domaćim slavonskim specijalitetima i ugodnom slavonskom glazbom da se napravi jedan dobar štih i ugodna atmosfera. Pozivam sve koji imaju vremena i mogućnosti da četvrtkom posjete taj Đakovo i evo, restoran Sokak, da bi evo, uživali u ovom ambijentu, u dobroj klopi, u dobroj trpezi. Evo, kad smo kod dobre klope, čuli smo šta se sve nudi. Šta bi vi evo, preporučili, što je vama najbolje ovdje pojesti? Moram reći da kod nas konstantno u ponudi ima teletine, pa bih ja u ovom momentu, s obzirom na raspoloženje, izabrao recimo teleću koljenicu sa kiselim kupusom, žgancima i ostalim, ali i sva druga jela su naravno vrlo kvalitetna. Kao što smo na početku rekli, nećete pogriješiti gdje god došli u Slavoniju, jer svugdje ćete se ugodno provesti. Ipak, Sokak u Đakovu nemojte zaobići, jer tamo je zabava za pamćenje. Svi noć kad je...